Ćao svima i dobrodošli u novi video. Kao što vidite, sunce me obasjalo da vam saopštim ovu vijest. Mislim da je krajnje vrijeme da snimim neki video za YouTube povodom mog rođendana, zato što svaki put mi se omakne. Dakle, danas je 27. septembar, petak je, a meni u nedjelju, to jeste 29. rođendan. Tako je, punim 15 godina. A sve ostari. Šala mala, osim što mi je rođendan, što sam se preselila u Njemačku, zato što smatram da će ovo biti najglupiji rođendan ikad. Možda se prevarim. Imam još jednu vijest sama da vam saopštim. A to je da, evo već 3 sedmice sam išla na ovu jezičku školu u Hebel gimnaziju, u školi koja idem. Išla sam dakle u VKL klase, VKL razred. I meni je učiteljica rekla da ja mogu da pređem na redovnu nastavu. Dakle, mogu da pređem tamo gdje su sve ostali najnormalnije na nastavu. I sad je ona mene, moja učiteljica, ona me je povela kod sekretara. Tu mi je predala nešto što ćete vidjeti kasnije i predala mi je knjige, znači samo za njemački jezik, engleski i matematiku naravno. Sam tu naravno stavila svoj ruksak koji je na biciklu, odnosno koji je u korpi na biciklu. I znači jedva sam ja ovo iznijela, ljudi, nekih kilometar i po je od moje škole do ovdje. I ruksak je težak ko tuč, što bi se rekao kod nas. Idem sad da iznenadim mamu ovom viješću, zato što ona još nema pojma. Ako se pitate zašto gledam stalno gore, to je zato što imam osjećaj da me negdje sluša i da će da me skonta. Mislim da je sumnjivo, zato što znam da sam neki možda 50 minuta trebala doći. Da vidimo gdje je i šta radi. Recite, Dragička, ona pozdravi video. Ćao! Reci, Dragička. Od sutra ide, od ponedjeljka idem na nastavu. Wow, koji razred? Pa 8A. 8A? Wow! Imam ponovo jednog malog školarca koji je 8. razred. 8. je sjadak. Baš. A još nešto imam da ti kažem. Ajde. Dobila sam tablet. Stvarno, ovo je školski iPad, je li što? Aha, i dobila sam 3 knjige, znači ne usuđuju se da mi pomjeriš ruksak. O, 3 knjige koje ti trebaju za nastavu, je li? Da. A, super. Kad sam konačno stigla kući, da vam pokažem kako izgleda tablet. Znači, ovako to izgleda. To je sve. Ovo će mi trebati naravno za školu. Ovdje je čak i mala tastatura. A kad sam već ovdje, da vam pokažem i šta sam to novo napravila u scrapbooku. Ove stranice ste već vidjeli. I ovu sa porodicom. A ono što vam nisam snimila je kada smo prije 2 godine išli u Cavtat na ljetovanje. I još jedno, nije moglo stati sve na jedno, ali ovo je većinski Dubrovnik, piše vacation. Zatim se prebacujemo na moj 13. rođendan prije 2 godine. Tada sam bila opsjednuta romanom Ruža, tako da vidite sve je u znaku ruže, sve je crno i zlatno. Još jedan list, to su sve slike koje nisam imala. Zatim se nakon rođendana prebacujemo na našu jesen, kada smo prvi put ušli u tvrđavu kod Bobovca i tu smo sreli Latifa Mučevića. I ovo je naravno pravo lišće, sve sam sama pravila. Događaj koji je morao ostati zabilježen u mom scrapbooku jeste naša prva posjeta Jajcu. Vodopadima na Plivi i naravno tvrđavi. Fun fact o meni da ja jako volim historiju moje zemlje, tako da ja sam jedva čekala ovaj dan kada ću otići u Jajce i naravno vidjeti vodopade. I posljednja koju sam uradila je Konjic. I naravno to je prva stranica iz 2023. godine. Sada ovo što se ispred mene krije. Počeli smo sa dekoracijama za rođendan. Imam čak i ove prskalice sa brojem 1 i 5 koje sam kupila prije nekih mjesec dana. Onda sam skontala da bi bila dobra ideja da ove papire u kojima su došli baloni iskoristim za jednu od stranica scrapbooka.
Od svih ovih rekvizita smo kasnije imali mali fotoshooting za moj rođendan, a fotkice možete vidjeti na mom Instagram profilu. Idem sad da postavim sat, da brojimo sekunde. Evo ga. Uh. 23:59. Čekamo. Aha. Tri, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jej! Sretan ti rođendan. Hvala. Hajde Šeki, čestite rođendan. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Sreki rođendan, rođendan, rođendan. Živjela, živjela i sretna nam bila. Živjela, živjela i sretna nam bila. Živjela! Hoćeš ti jednom zagrljaj Seki da daš? Može? Što ćeš joj reći? 15 godina. 15 godina? A što ćeš, kako ćeš joj čestitat rođendan? Torta. Torta, a moraš joj poželiti sretan rođendan, dođi, reci joj. Reci. Sretan. Rođendan. I sad, zagrljaj poljubac. Mua, mua. Mua, mua. Skit patike. Ajla, eno ukuhini nešto adin. Pa nisi dao Seki. Prijatelji i porodica su mi priredili ovo nezaboravno iznenađenje. I bilo mi je drago tada i isplakala sam se i sve mi se definitivno taj dan pomiješalo. Još jednom hvala od sveg srca onima koji su mi ovo priredili. A cijeli video ovog iznenađenja možete vidjeti na kraju ovoga videa.
Koliko je njemu godina? A je li još tu? Godina i po, aha. Amela i ona. Ona mi je drugaca. Jel da volila? Zvijezda. U Americi. Baš i nju znate, jel? Eto, dragi moji, vidjeli ste kako je prošao moj 15. rođendan. Da budem iskrena, pravo sam se prevarila kad sam rekla da će biti dosadan rođendan, zato što nije bilo onih koji bi inače došli na moj rođendan, kao što je to moja ostala porodica i prijatelji i tako. Ali, eto, vidjeli ste, oni su ipak bili tu zajedno sa mnom, iako smo udaljeni 1000 kilometara daleko. Vama hvala na gledanju još jednog vloga samog kanala. Puno bi mi značilo ako biste lajkali video i pretplatili se na moj kanal, ukoliko već niste, i da kliknete zvonce za obavijesti o mojim idućim objavama. Hvala vam svima još jednom na čestitkama i na gledanju videa i vidimo se uskoro. Ćao! Danas je jedan prelijepi dan, a taj dan je prije 15 godina rođena jedna djevojčica, prelijepa djevojčica. A prije 14 godina ja sam imala čast da toj djevojčici budem kuma. Danas od sveg srca želim sretan, divan dan, da mi bude živa i zdrava, vesela, nasmijana, dobra kao i dosad, uspješna, sve da ti se želje ispuni i šta više da ti poželim. Volim te puno, tvoja kuma. Ćao! Draga naša Ajla, prije 15 godina učinila si nas najponosnijim, najsretnijim na svijetu. Prije 15 godina rodila se ti i postala sam tvoja tetka. Ljepotice moja, sve najljepše ti želi tetka. Sretan rođendan od tetka Anela. I sretan rođendan od roci Lile, puno sam te poželjela i jedva čekam da nam dođeš. Ljubimo te svi puno. Draga moja Elce, sretan ti rođendan, ljubi te i voli puno tvoja Azra. Vidimo. Ćao Elić, evo jedna kratka čestitka i od nas. Mene u ime također i Dine. Želimo ti sve najbolje i sve najljepše, kako ovaj dan, tako i svaki drugi u godini. Vjerujem da ti vjerovatno ove godine rođendan nije ko što si možda sebi zamislila, ali vjeruj da je sve s razlogom i da je sve za nešto dobro. Možda to ne vidiš u ovom trenutku, ali vidjet ćeš kad tada ko Bog da. Uglavnom uživaj, želim ti da što ljepše provedeš ovaj dan i da se uskoro vidimo. Ćao! Ajlić, sretan ti rođendan. Mnogo mi je žao što nismo i ove godine skupa, jer smo svi ovi zadnji 14 godina bili skupa. Puno te pozdravlja i voli tvoja nana. Ćao Ajla, sretan rođendan, da budeš fina, zdrava, fina i pametna cura. A ti i jesi to. I tako da se vidimo ako Bog da, pa ćemo uživo čestitat, Bože i posle rođendana. Sretan rođendan najljepšoj, najdražoj rodici od srca i nadam se da ćeš brzo doći. Ja sam tu, a tebe nema. Ajla, evo ti Ajla, zovi. Sretan rođendan. Sretan rođendan. Daj joj pus. Daj joj pit. Daj joj pit. Daj joj pit. Pit. Bum. Ti. Sretan ti rođendan, da si mi živa i zdrava 100 godina. Volite tvoja Alina. Halo draga Ajla, sretan ti rođendan, želimo ti sve najbolje, da si nam živa, zdrava i vesela i da u životu samo uspjehe nižiš. Želim ti sretan novi početak i nemoj zaboraviti da mislimo na tebe i ne sumnjamo da ćeš uspjeti bilo gdje, zato što si posebno jedno dijete, pametno, ostani takva kakva jesi. Volimo te. Ajla, sretan ti rođendan, ljubim te. Ajlice, vas mahzdu,
Ne znam njemačka, zato znam da ti je danas rođendan i želim od srca da ti čestitam veliki 15. rođendan. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan Ajla, sretan rođendan ti.